Cijene goriva neprestano se mijenjaju, pa se tako od utorka očekuje nova korekcija cijena. Kako neslužbeno doznaju i prenose nacionalni mediji, cijena dizela trebala bi pasti za 4 euro centa. Prema tim računicama, cijena dizela s novim cijenama iznosila bi 1 euro i 52 euro centa, dok bi cijena benzina ostala ista 1 euro i 46 euro centi. Na takvu promjenu osvrnuo se i naftni stručnjak Davor Štern. A gledajte, to su minimalne sezonske promjene, malo ima viška dizela pa on pojeftinio na burzama derivata, ali tu velikih pomaka. Na svu sreću nema, jer bi veliki pomaci u cijeni nafte i derivata značili da se nešto opasno događa u dijelovima svijeta gdje se proizvodi nafta. Treći je to put u posljednjih mjesec dana da dizel pojeftinjuje. Isti taj period cijena benzina ostaje ista. Štern objašnjava kako do toga dolazi zbog ponude i potražnje na tržištu. Samo ponuda i potražnja, nema nikakve geopolitičke osnove za to. Otkriva i može li se očekivati da se cijene više neće mijenjati svaka dva tjedna. Oni su sada relativno mirne, jer ovi pomaci koji se događaju nisu veliki, nisu osjetni, tako da ljudi nemaju od čega strahovati. Ukoliko dođe do nekakvih geopolitičkih promjena velikih na teritoriju, ako se voze sukobi, ako to zaljev, Arapski zaljev, zemlje Arapskog zaljeva, Iran, Irak, tako, u tom slučaju mogu očekivati. Štern ističe kako učestalo mijenjanje cijena goriva ne bi trebalo utjecati na inflaciju, a nova manja cijena dizela barem će na dva tjedna olakšati život brojnim vozačima.